Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. Ponovno palež automobila u Zagrebu. Tri automobila, naime, gorjela su sinoć u Maksimiru u ulici Dragutina Albrehta. 20 minuta iza ponoći na parkiralištu u spomenutoj ulici na još neutvrđen način izbio je požar u kojem su oštećena tri osobna automobila. Riječ je o BMW-u u vlasništvu trgovačkog društva, Peugeot-u u vlasništvu 52-godišnjaka, te Toyota koja je na korištenju kod 26-godišnjaka, a sva vozila su zagrebačkih registarskih oznaka. Mediji doznaju da su prva dva automobila u vlasništvu iste osobe, spomenutog 52-godišnjaka, koji ima i mjenjačnicu u centru Zagreba, a bavi se i prodajom automobila. Detalji će biti poznati nakon dovršetka istrage. Policija je, čini se, ovih dana imala pune ruke posla. Dolijao je naime muškarac koji je nedavno uzbunio policiju, a s njome i zagrebačku javnost lažnim, pokazalo se na kraju dojavama o postavljenim bombama. Uhićenog 46-godišnjaka sumnjiči se da je 18. travnja nazvao policiju, rekavši da je u trgovačkom centru u Novom Zagrebu na križanju Avenije Dubrovnik i Večeslava Holjevca postavljena bomba, kao i na općinskom sudu koji se nalazi na dvije lokacije u tom dijelu grada. Kasnije je, kaže policija, nazvao još jednom, rekavši da je jedna bomba postavljena i na Zagrebačkom velesajmu. Slično je ponovio i 28. travnja, no ubrzo je uhićen, a protiv njega je podnesena kaznena prijava nadležnom državnom odvjetništvu. I dok traju pripreme za obilježavanje 1. svibnja, Međunarodnog praznika rada, mi smo naše sugrađane pitali imaju li uopće razloga za slavlje. Niske plaće, visoke cijene, inflacija i opća nesigurnost naša su svakodnevica. Pogledajmo što kažu građani. Slijedi glas Zagrepčana. Obilježavamo praznik rada. S obzirom na situaciju u Hrvatskoj, niska plaća, visoke cijene, imamo li što i slaviti? Pa kako ko? Svakom je drugačije, tako da. Neko da, neko ne, ali u principu trebamo se veseliti. Okay. Mislim da je to dovoljno. Što mislite, evo, koliko u današnjim vremenima u Hrvatskoj možemo i slaviti s obzirom na niske plaće i sa veće cijene? Pa da, jesu niske plaće, ali je takva situacija u čitavom svijetu, prema tome, a što se tiče rada, znači, praznik rada, to je tradicionalni praznik. To je praznik koji je simbol borbe radnika, zaposlenika za svoj položaj, svoju egzistenciju. Sigurno je puno toga regulirano što prije nije bilo. Ja ne bih baš niske plaće sad vezala sa 1. svibnjem. Prvi svibanj je jedan simbol praznika rada, gdje su, znamo tko, radnici se pobunili protiv iskorištavanja i donekle postigli svoja prava. I to im je i dalje dužno da se za to bore. A kažem, ja ne bi sad specijalno hrvatsku situaciju u to mijenjala, omiješala. Praznik rada je za cijeli svijet. Kako gledate na položaj radnika u Hrvatskoj? Pa mislim da je težak. Ja sam u mirovini, ali mislim da im je teško danas. Kako gledate na trend? Svjesni smo da sve više hrvatskih građana odlazi u inozemstvo, a nama dolazi sve veći broj stranih radnika. Pa to je normalno za ovo vrijeme da ide radnici da se kreću i idu tamo gdje im je bolje. Da sve više hrvatskih građana odlazi raditi u inozemstvo, nama dolazi veliki broj stranih radnika. Vjerujete li da će se taj trend i nastaviti i dalje? Hoće. Ja sam 18 godina bila u inozemstvu i znam šta zapadne zemlje nude i naročito su pogođeni obrazovani ljudi u ovoj zemlji. Zašto bi on sjedio, mislim, zašto bi sjedio ovdje za 1/3 plaće ako to može dobiti 2-3 puta više vani? To je posljedica situacije. Uvijek je postojala ta emigracija, odlazak i raznih razloga, iz političkih, ekonomskih i raznih drugih. I to će i dalje tako biti. Kako gledate na položaj radnika u Hrvatskoj? Opet, kako ko? Neko je plaćen previše, neko je potplaćen. E tako, snalazi se svako kako može i kako zna.
Vjerujem da radnicima ovima što fizički rade, na to mislim, da njima sigurno nije lako, nikad im nije bilo lako i nikad im neće biti lako. Gradonačelnik Tomašević jučer je otvorio novo uređenu aleju Matije Ljubeka, te rekao kako će za godinu dana automobilima parkiranje na jezeru biti skroz zabranjeno. Kako će to korisnici Jaruna prihvatiti, tek ćemo vidjeti. Dakle, za godinu dana. No nešto ranije vidjet ćemo reakcije na uklanjanje sjenica ili tekućica na Jarunu. Prema odgovoru koji smo dobili iz gradske uprave, većina kućica je uklonjena, navodno zbog dotrajalosti, a umjesto njih postavljeno je 20 kompleta stolova i klupa, a stiže ih još 10. Planirano je postavljanje novih kućica, no ono ovisi o financijskim mogućnostima, kažu u gradu. Tako da će sutra, na praznik rada, brojne Zagrepčane koji na Jarun dolaze roštiljati dočekati neugodno iznenađenje. Nema više kućica zbog kojih su neki na Zagrebačko more dolazili i u ranim jutarnjim satima, ne bili zauzeli jednu od njih. A u nastavku vijesti pogledajte pregled tjedna. Burno je bilo oko načina obračuna cijena dječjih vrtića s obzirom da je gradska vlast, predvođena gradonačelnikom Tomaševićem, izmijenila odluku o načinu obračuna. I to na način da po novome u obračun ulaze i neoporeziva primanja. Osim toga, ne stišava se bura koju je izazvala šokantna snimka tijela koja leže na podu mrtvačnice u bolnici Sveti Duh. Više u nastavku. Kao da živimo u nekoj diktatorskoj zemlji, čim pitanja nisu po volji sugovornika. Naprosto sugovornik sa presice odlazi i one se prekida. Hrvatska ili Sjeverna Koreja? Hvala vam lijepa. Šef Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak danas je u novinarskom domu promovirao ono što promovira svaki zadnji tjedan svakog travnja zadnjih nekoliko godina. Naime, trenutno traje Europski i svjetski tjedan cijepljenja. No prvo ga je jedna novinarka pitala je li XBB.1.16, odnosno najnoviji soj korone pod imenom Arcturus, došao u Hrvatsku ili nije? Evo, danas je upravo u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo završeno sekvenciranje uzoraka koji su pristigli proteklih nekoliko tjedana i mogu reći da nemamo još Arcturus u Hrvatskoj. I dok se Krunoslav Capak maltene na presici malo žalio da je nešto doza cjepiva protiv gripe ostalo, vidi vraga, nijednom riječu se nije požalio na činjenicu da će Hrvatska država, koja je javnim novcem kupila, po sumnjivim ugovorima Europske komisije sa farma lobijima, prema nekim procjenama, da će Hrvatska država uskoro morati baciti oko 2,7 milijuna doza korona cjepiva u vrijednosti od 63 milijuna dolara, odnosno oko 450 milijuna kuna. A i mimo toga će nam dolaziti još i nove doze korona cjepiva, za kojem uopće maltene u Hrvatskoj više nema interesa. Ja jedino mogu izraziti žaljenje što taj novac nije drukčije upotrebljen, ali je naprosto kad dođe pandemija, kad dođe jedna ovakva nova bolest, sjetite se Božića 2020. godine kad se najavljivalo cjepivo, kad je bio užasno veliki interes za cijepljenje. Farmaceutska industrija naravno u tim slučajevima štiti svoje interese i sklapa takve ugovore koji ih osiguravaju da će imati isporuku onoga što trenutno počinju proizvoditi. I ovoga praznika rada središnja proslava je tradicionalno u parku Maksimir. A gradonačelnik i grad čini se nisu gledali stranačku pripadnost kod izbora ovogodišnjeg izvođača. Novi član Domovinskog pokreta Jimmy Stanić tako u ponedjeljak na prvomajskoj proslavi građane zabavlja. Imat ćemo redovnu, naravno, proslavu opet na tradicionalno mjesto, to je Park Maksimir. U suradnji sa javnom ustanovom Maksimir, ustanovom Dobri dom grada Zagreba i Centar za kulturu i informacije Maksimir, te naravno svim gradskim uredima koji rade na ovome. Pripremili smo za građane i glazbeno, bogat glazbeno, zabavni program i edukacije za najmanje i u svakom slučaju naravno i tradicionalni prvomajski grah. Nekakvih 30 000 porcija graha i čeka
što je novina od prošle godine koju smo uveli, i 20 građane, 20.000 porcija štrukli. Tako da štrukle i grah koji je po novom receptu, koji se, kad sam pričao sa građanima prošle godine, svidio građanima, tako da mislim da je em zdraviji, em finiji taj recept. A s druge strane smo dodali ove štrukle koje su se isto pokazale kao pun pogodak zadnji put, tako da od ovih dobrih inovacija ne odustajemo, nego nastavljamo s njima. I ono što vjerujem da će najviše ljude razveseliti jesu legende domaće glazbene scene, posebice glazbene scene grada Zagreba, a to su Zdenka Kovačiček, Jimmy Stanić i Drago Diklić. Velik broj roditelja i do sada je strepio od nadolazeće jeseni. Kroničan nedostatak mjesta u vrtićima kao da im nije dovoljna mora, pa će sada gradska vlast indirektno provesti i njegovo poskupljenje. Naravno, opet preko leđa uglavnom najsiromašnijih roditelja. Renato Petek rezigniran je ovakvim kukavičkim činom navodno socijalno osviještene vlasti. Po meni je evo nevjerojatna činjenica da će ovim prijedlogom gradonačelnika najviše biti pogođeni oni koji su do sad vrtić plaćali najmanje u onoj najmanjoj grupi, dok će oni sa najvećim plaćama i prihodima plaćati isto kao i do sada. Tako da će poskupljenja, ovisno o raznim kategorijama, varirati od 25 pa čak do 100%. I to za one koji su plaćali najmanje. Iako je i maloj djeci jasno da će novim načinom obračuna, u koji dakle ulaze i neoporeziva primanja, cijena vrtića prelaskom u viši platni razred za neke roditelje porasti. Gradska vlast pravi se luda i ponavlja mantru kako cijene ostaju iste. Vrtići u Zagrebu neće poskupiti. Zahvaljujem na prilici da demantiram dakle ranije izjavu zastupnika Peteka. Ona je potaknuta činjenicom da na sutrašnjoj sjednici gradske skupštine imamo važnu odluku koja se tiče dakle utvrđivanja mjerila vezano za participaciju roditeljsku. Dvije su ključne stvari koje se tom odlukom reguliraju. Jedna je da smo zapravo cenzuse povećali za 8%, što znači da zapravo anuliramo postojeću inflaciju koja se dogodila. Ona je po službenim podacima između prosinca 21. i 22. tamo negdje otprilike oko 8%. Cilj te izmjene je upravo da roditelji ostanu u cenzusnoj skupini u kojoj su i do sada bili. A to je gotovo nemoguće jer se novim načinom obračunavanja dohotka velik broj roditelja nepravedno seli u viši razred. Dapače, Možemovci su čak i proširili listu elemenata koja ulazi u obračun, što je Dolenec i sama potvrdila. Ono što je sada dodano je od neoporezivih su prehrana i nagrade za rad. Znači, mrvicu je proširen obuhvat onog što spada u neoporezive. I to sve naglašava Dolenec iz pravednih razloga. Iščitavajući odluku koja će se sutra naći pred zastupnicima, Renato Petek s njom se ne bi složio. Ako uđete u višu cenzusnu skupinu, ako ste bili u onoj najnižoj, poskupljenje će biti 100%. U one dvije srednje, drugoj i trećoj, poskupljenje će biti 50%, u onoj najvišoj biti će 25%. Ako su vam prihodi 20, 30, 40 ili 50 tisuća kuna ili koliko god eura to bilo, dakle vaša cijena ostaje ista. Stoga je ovo nevjerojatno od strane jedne socijalno osjetljive gradske vlasti udar upravo na one koji imaju najmanje, koji su najsiromašniji. Upravo su vrtići bili goruća tema u Ćirilometodskoj 5. Vladajući tvrde da vrtići neće poskupjeti, te da su zbog povećanja plaća povećali cenzus za 8%, kako bi roditelji ostali u istim razredima plaćanja. Apsolutno je intencija naša da vrtići nikome ne poskupljuju. Tako smo pisali taj propis, to je njegova intencija. Ukoliko u praksi se pokaže drugačije, modificirat ćemo to. Mi nismo, dakle, u podizanju cenzusnih pragova vodili smo se određenom statistikom. Oporba se ne slaže s time što će se u prihode ubrati neoporeziva primanja, te će zbog toga neki roditelji morati plaćati više. Onima koji su plaćali najmanji iznos, 100% će im poskupjeti vrtić. Onima koji su u sredini, oko 50%, onima koji su iz treće u četvrtu grupu prelaze, jer su četiri skupine, će poskupiti 25%. Smatramo nedopustivim da Vlada Republike Hrvatske građanima daje, a da to što im je Vlada Republike Hrvatske građanima dala, da im oduzima grad Zagreb, pa i ovako indirektno kroz upise u dječje vrtiće.
snimka je autentična, međutim, u medijima je objavljeno da je snimka stara 2 tjedna. Ono što imamo po izjavi šefa patologije, u ovom mjesecu, u mjesecu travnju, nije bila ni jedna situacija da su tijela bila izvan rashladnih uređaja, a kamoli na podu. Dakle, nije ih bilo ni na podu, ni na stolovima, znači svi su bili u tijeku cijelog mjeseca isključivo u rashladnim uređajima. Mi ćemo također sa svoje strane, kao grad, postati naš kontrolni ured i raščistit ćemo situaciju do kraja. Pretpostavka u ovom trenutku je da je moguće da se radi o namjeri, odnosno o činjenici da je neko, odnosno pretpostavci, da je netko izvadio tijela iz rashladnih uređaja vani i da ih je slikao i tako pustio van. Znači, bolnica će podnijeti kaznenu prijavu. Ona je ta koja je nakon 7 godina, što se pobačaj, ustavom zagarantirani pobačaj, pravo žene na pobačaj do 10. tjedna trudnoće, nije provodio u bolnici Duh, ona je to ostvarila. Znači, mislim da je glavni razlog zašto se nju proziva upravo to što je omogućila za ustavom zajamčeno pravo žena na pobačaj na zahtjev. Ja samo kažem da je sasvim sigurno jedan od glavnih razloga zašto je ona izložena tolikim napadima, tolikim anonimnim kaznenim prijavama kao niko drugi od ustanova u gradu Zagrebu, sigurno i taj. A ravnateljica Šimundić već bila ravnateljica Svetog Duha kada je Sveti Duh odbio Mirelu Čavajd. Ona je imenovana krajem 4. mjeseca, Mirela Čavajd je u 5. mjesecu pokušala pobačaj. Dakle, ona je već vodila Sveti Duh kada je Sveti Duh odbio Mirelu Čavajd, sad njih dvije dobivaju nagradu za ista stvar. Jer to... Ravnateljica je bila nekoliko, kao što ste sami rekli, ravnateljica je nekoliko mjeseci bila na dužnosti kad se taj slučaj dogodio. Taj slučaj, ako ste jučer slušali oporbene zastupnike u skupštini, mogli ste čuti izrijekom iz njihovih usta da je to slučaj zakonodavnog okvira u Hrvatskoj. Odmah nakon objave sporne fotografije mrtvačnice sa Svetog Duha, gradonačelnik Tomašević tražio očitovanje ravnateljice, a ona potom i šefa Zavoda za patologiju, koji tvrdi da se poštuju pravilnik o postupanju sa preminulima. No gradonačelnik sumnja u podmetanja. Ono što je čudno u najmanju ruku je da čitatelj koji je dostavio tu snimku tvrdi da je ona 2 tjedna stara, što ne može biti točno, jer u zadnjih mjesec dana, ne samo 2 tjedna, nije bilo uopće takvih situacija da bi tijela bila uopće izvan rashladnih uređaja, a kamoli da bi bila na podu. I onda se postavlja pitanje koje doista jest nevjerojatno i zvuči morbidno. Da li je moguće da je riječ o režiranoj situaciji? E sad, ja mogu razumjeti da mnogi se pitaju kome bi to palo na pamet i kako bi to nešto uopće bilo moguće. Međutim, morate imati isto tako na umu kontekst. Zašto misli da je teoretski to moguće, a na policiji da to istraži? I zato je bolnica jučer podnijela kaznenu prijavu, čini mi se, drugoj policijskoj postaji, da se utvrdi da li je netko to vadio tijela iz rashladnih uređaja da bi napravio snimku. Još jedan Ilica kvart pretvorio je tu najdužu gradsku ulicu u pozornicu najrazličitijih rukotvorina gradskih obrtnika. Šarolika ponuda keramike, odjeće, obuće, slikarskih dijela, pa čak i gastronomskih delicija još jednom je privukla velik broj građana. Sve je zabilježila i naša kamera. Ilica, ta žila kucavica metropole, pogotovo njezinog centra, još se jednog proljeća pretvorila u promenadu gradskog obrtništva. Od ručno izrađenih šalica i tanjura preko dječjih igračaka pa sve do novih kolekcija nakita, svatko je mogao pronaći nešto za sebe. Građani tradicionalno oduševljeni ponudom. Ovdje smo svake godine, više puta godišnje. Divno je od pića, radova, prekrasno. I baš mi je zanimljivo ovo, sve mi je... Gledam što bih, za sad samo razgledavamo, možda nešto i uzmemo. Fenomenalno, baš lijepo za Zagreb, malo da svježine bude, evo to je to. Prekrasno. Je li vas se nešto posebno dojmilo? Pa sviđa mi što su svi obrtnici tu i što nisu velike kompanije i što se nađe nešto posebno. Koliko je upravo važno da se gradski obrtnici prezentiraju na ovakav način? Pa ja mislim da je jako bitno. Mislim da bi i ovi prostori koji su u Ilici prazni trebali naći nekog ko će ući u njih.
Upravo je to i želja organizatora koji su se pokrenuvši ovaj festival sad već daleke 2000. i vodili to mišlju oživljavanja centra grada i vraćanja malih obrtnika u njegovo srce. Mi smo se fokusirali na Ilicu, ali dosta ulica gradskih ima sličan problem. Tako da i dalje ćemo, pogotovo na jesen, početi ponovo akcentirati to šta bi se moglo napraviti i na koji način sa tim praznim, napuštenim prostorima. Ali KoArt se neće zadržati samo u centru grada. Evo u kojim ćemo gradskim četvrtima ove godine moći uživati u njemu. Sad ćemo imati 18. od 14. do 18.6. ćemo imati u Španskom. Onda u Maksimiru je 9.7. i na Bundeku, odnosno Novi Zagreb, će biti 15.10. Evo u čemu će stanovnici navedenih kvartova imati prilike uživati, kao što su i danas mogli svi koji su prošetali Ilicom. Razno raznih vrsta umjetnika imamo, od onih likovnih umjetnika pa do primijenjenih umjetnika, raznih stvari. Ovdje možete naći sve ono što ne možete naći nigdje. I na jedan dan u stvari napravimo taj osjećaj kako može Zagreb izgledati, a da umjetnost preuzme glavnu riječ. S obzirom na broj posjetitelja koji je dosegnuo 10.000, te brojne izlagače kojih se duž Ilice poredalo čak 360, u svojoj su misiji, čini se, itekako uspjeli. Međunarodni je dan džeza. Proslavi se pridružila i Hrvatska, i to nizom live koncerata džez glazbenika na najpoznatijim gradskim trgovima širom Hrvatske. Tako su u Zagrebu taktovi džeza odjekivali Cvjetnim trgom, Bogovićevom, Europskim trgom te Krvavim mostom, naravno na opće oduševljenje Zagrepčana i turista. Već 11. godinu za redom cijeli svijet 30. travnja slavi džez. Stoga su zagrebačkim centrom ove oblačne nedjelje odjekivali taktovi te magične glazbe na radost svih prolaznika. Ovo mi je sad takvo osvježenje da si ne mogu nisam ni sanjao. Da ću moći slušati skoro, da ne velim, uživo, ponovo. Uživate li danas u džezu? Da. Inače ste ljubitelj džeza? Tako, ali sam ljubitelj Weather Reporta, a oni izvode kompozicije od benda Weather Reporta koji je nekad svirao. Slušam ga, naravno. Jako ga volim. Koliko je važno da jedni ovako kvalitetni glazbenici izvode tako kvalitetnu muziku na ulicama grada? Izuzetno važno, jer mislim da treba educirati naše ljude. Da jazz u Hrvatskoj baš nije prepopularan, a to je zaista velika šteta. S time bi se složio i Zvonimir Bučević, jedan od naših najcjenjenijih jazz basista. Po njegovu mišljenju, upravo nedostatak jazz klubova veliki je hendikep za hrvatsku jazz scenu. To je glazba stvarno odlična za atmosferu, može se uz jazz se uvijek moglo i slušati glazba, a moglo se i pomalo pričati, mogli su se širiti neki novi horizonti. Tako da evo, ja apeliram na vlasnike ugostiteljskih objekata kojih, hvala Bogu, u Hrvatskoj ima i previše, da možda daju šansu i džezu i da naprave u nekom kutku svojih klubova objekata neki mali stage, daju šansu nekom duo, triju da odsvira neke džez standarde, malo da stvori jednu specifičnu atmosferu. A to bi s obzirom na dugu povijest džez glazbe u Hrvatskoj svakako bilo u skladu s afinitetima i željama publike. Hrvatska ima tradiciju sviranja džeza još od prije Drugog svjetskog rata. Kasnije je Boško Petrović puno napravio, Miljenko Prohaska. Dakle, imamo Damir Dičić, to su sve ljudi koji su educirali džez publiku i ona postoji u Hrvatskoj. Možda je malo u defanzivi i možda se ovako na površini odmah ne vidi, ali ispod treba jedan sloj skinuti drugi. Recimo, na kojem god sam džez koncertu u zadnje vrijeme bio u Zagrebu, bila je prepuna publike i to uglavnom mlađe. Što ipak uljeva nadu kako na mlade generacije ipak sve više prepoznaju i cijene dobru muziku, u kojoj će moći uživati u raznim ljetnim festivalima duž cijele obale. Od Lošinja, Cresa, Rijeke, u Vodicama je jazz festival, u Makarskoj. Ima stvarno jako puno festivala i kogod se želi ovo ljeto zabavljati uz jazz glazbu može doći na svoje. Ne? A isto tako, mislim, Europa je prepuna jazz festivala, tako da Ko želi naći, lako će naći. I to još večeras. Evo gdje još možete uživati u ovoj magičnoj vještini improvizacije. Znam da se svira u Koprivnici, svira se u Rijeci, svira se u Puli. Dakle, današnji dan ima jako puno koncerta.
Tako da će, dragi gledatelji, džeza biti u svakom kutku Lijepe naše. Odlična pozivnica za dobar provod. Osim taktova džeza u samom centru grada, Zagrebom su točnije Ilicom odjekivali i taktovi soula. Kako je to zvučalo, pogledajte u nastavku. Slijedi Zagreb danas. Su nam ostale informacije o vremenu. U nastavku dana u Zagrebu će prevladavati djelomice sunčano, a uz promjenjivu naoblaku lokalno je moguća pokoja kap kiše. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura oko 20 Celzijevih stupnjeva, nešto niža tijekom večernjih i noćnih sati. Atmosfera iznad naših krajeva neće biti sasvim stabilna, pa će biometeorološke prilike u većini krajeva biti slične kao i prethodnog dana. Pogledajmo još i kako će nam vrijeme biti na praznik rada. U Zagrebu će biti umjereno do pretežno oblačno, u drugom dijelu dana raste vjerojatnost za kišu, vjetar slab do umjeren, istočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 8 u okolici do 12 u središtu grada, a najviša dnevna oko 20 Celzijevih stupnjeva. U ostalim krajevima zemlje umjereno je pretežno oblačno, najviše sunčanih razdoblja na istoku. Mjestimične kiše i pljuskava bit će uglavnom na Jadranu i predjelima uz njega, i to u drugom dijelu dana, a navečer i u noći ponegdje obilnijih. Vjetar na kopnu slab i umjeren, većinom istočni. Na Jadranu umjereno jako jugo, navečer u Dalmaciji lokalno solenim udarima, a u prvom dijelu dana podno velebita i bura. Najniža jutarnja temperatura zraka od 7 do 12, u gorju malo niža, a na moru od 13 do 15. Najviša dnevna temperatura većinom između 16 i 21 Celzijev stupanj. Razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike očekuju se na područjima uz Jadran. Nešto povoljnije, ali ne sasvim povoljne biometeorološke prilike očekuju se u unutrašnjosti zemlje. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u nedjeljnom izdanju naših središnjih vijesti. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Želimo vam ugodan ostatak nedjelje. Doviđenja!